Poštovani gledatelji, evo nas naravno u dobrom ritmu i dalje. Emisija Sport nedeljom, uvijek aktualna, uvijek zanimljive teme. Pa i ovoga puta kada govorimo o prvoj emisiji u 2018. godini, sve na stranu, rukomet ipak u prvi plan. Sve ono što smo praktički najavljivali od trenutka kad se saznala skupina, pa prije toga naravno i potvrde Lina Červara za izbornika, a ona, nakon toga onih okupljanja u mjesecu lipnju pa ovako krajem godine, došli smo malo pomalo, evo, praktički može već sati nas dijele do onog najvažnijeg sportskog događaja u ovoj godini, kada je rukometna reprezentacija u pitanju, Eurosmotra, a onda Sport nedjeljom mora biti taj. Imamo pravog gosta, Lina Červara. Lina, lijep pozdrav i svako dobro želimo u 2018. godini. To znači da ćemo napraviti ono što svi skupa želite. Kako sve, ili teče se po planu, jeste li vi u dobroj formi? Pa svi moramo biti u dobroj formi. Vidim da su igrači ordni za rad, rade, ne žale se, a čim se igrači ne žale, za mene dobro, iako neko može drugče to reći, ali stvarno ih moram pohvaliti. Požrtvovni su, odrekli su se udobnosti, preuzeli su odgovornost, savjesni su, slušaju, žele i sami sudjelovati u tom kreativnom radu, u pripremama za najveću predstavu u Hrvatskoj 2018. To je Europsko prvenstvo. Tako da mislim i želim misliti pozitivno da ćemo opravdati povjerenje, da ćemo dati sve od sebe i da ćemo biti uspješni. Razgovarajući, prateći, naravno, vaš rad, to nije sporno, ali ima jedan možda mali detalj koji je drugačiji nego što je do sad bio. Riječ je o kondicijskom treneru, Pero Kuterovac, priključen je rukometnoj reprezentaciji. Naravno, to su oni radnici koji se malo vidi sa strane, odnosno ne vidiš njihov, ne valoriziraš njihov rad na pravi način. Kažu mi igrači da gdje si bio do sada svih ovih godina? Malo drugačije reprezentacija radi. Pa rekao sam da rukomet je ipak najtrofejnija reprezentacija u kolektivnim sportovima u Hrvata i naravno sa takvom reprezentacijom trebaju raditi najbolji stručnjaci. Uvijek sam držao do toga da samo kolektivnim radom, uzajamno, zajedno, možemo postići rezultat. Dakle, svi su bitni, bitni su najvažniji igrači, struka je bitna, logistika je bitna, savez je bitan, ljudi koji su van pozornice također, sve to čini jednu obitelj rukometnu koja je cilj postići visoki rezultat. Pero Kuterovac i Mirko Krolo su, ja mislim, jedni od dva najpoznatijih kondicijskih trenera u Hrvatskoj. Pero je na kraju krajeva i sa waterpolom reprezentacijom osvojio zlato. Dakle, to su sve treneri koji imaju velike i visoke reference, poput i Saračevića, malo Horvata, Šole. Dakle, okupio sam oko sebe ljude koji vjeruju to što rade, koji se stalno uvijek više ulažu u sebe, u svoje znanje, u svoju kompetentnost i to prenose na igrače. Vrlo bitan je taj transfer znanja na igrače i na sve koje od nas okružuju, a to oni jako dobro rade. Tako da, jako smo organizirani, djeluje da imamo veliki stožer, ali svaki radi svoj posao. To je zaista jedan rad koju mogu pohvaliti i koji može biti primjer nekim drugima. Ja zbog toga sam i optimista, ali ono što me naročito veseli da svi oni pokazuju veliku dozu entuzijazma. A uvijek sam rekao da je on zarazan, posebno kad se dijeli sa drugima. Tako da svi smo nekako opijeni pozitivnošću, a to je u predvečerje Europskog prvenstva vrlo bitno. I na jednom od onih sportskih događanja na kraju godine kada se biraju najbolji, moram priznati da sam primijetio jedan detalj kojeg su kasnije svi apostrofirali, vi ste ga naglasili, a to je riječ obitelj. Tu riječ sportska obitelj kasnije vidim da i Dalić, izbornik, koristio u jednom od svojih intervjua. Ivica Tucak, waterpolo izbornik reprezentacije, kaže: dobro je Lino rekao, da, ja svoje dečke doživljavam kao jedan obitelj. To je u stvari ta sinergija i ta ljubav, međusobna povezanost, iznimno bitna za, i u stvari važan preduvjet za dobar rezultat. Da, drago mi je da su baš razgovarao malo sa Dalićem i oni prate što mi radimo, kako ja gledam na stvari isto i malo sam ipak iskusniji. Ali u prilog tome govorim da je danas došao jedan novi model koji u svijetu sve više se ističe, a to je da je došlo vrijeme da se i mi treneri kao profesori na fakultetu odreknu dio moći u korist studenta i igrača. Da oni postaju subjekti, ne samo da mi ex katedra upravljamo s ljudima, manipuliramo,
nego da zajedničkim snagama, znači u sinergiji, u kooperaciji, u međuzavisnosti, znači zajednom suradnjom dođemo do vrhunskog rezultata. I to je taj primjer i drago mi je da drugi slijede takvu misao. Ovo što ste rekli u predvečerje, kažu jedan naslov, kaže Lino se spusti u svoj podrum i promišlja kako će doći do europskog zlata. Vi to taktički jako dobro radite i moram priznati nakon Čire Blaževića da sam upoznao u svom životu u ovom sportskom dijelu novinarstva jednu osobu koja je strašan psiholog. Svo ovo vrijeme nekako pažnju privlačite na sebe. Želite rasteretiti svoje momke? Pa da, nisam Čiro, ja sam Lino, ali svaki ima osebujan način priče i govora. I ja rekao sam da bilo bi mi malo, mislim, to je stvarno i nepristojno kad bih rekao da sam ja najbolji od svih. Ne, ali ja ipak mislim, teško ću priznat nekoga da više ulaže od mene. Svoj podrum, to je moj studio zapravo, koji je u Zagrebu, koji je i u Umagu, a i u Makedoniji. U svakom gdje god stanem, moj kutak mora biti to dobro uređen, da bi ja bio inspiriran, da bi imao svoju slobodu. Ja sam na kraju krajeva i djevica, picajzla sam, pratim ove detalje čini razliku. Tako da zaista postići jedan uspjeh, to nije kako neko možda se zamišlja vrlo lako, imaš tim i postižeš rezultata. Ne, to je jedan mozaik koji mora jako dobro da funkcionira, to je kao dirigent jednim orkestrom gdje moraš različite osobnosti ljudi ili različitog karaktera dovesti u jednu zajedničku misao, a to je da zajednički budemo jači, da zajednički djelujemo i sigurno je pojedinac mnogo slabiji od tima. A uklopljen dobar pojedinac u tim, to daje jednu bitnu snagu jednog tima. Koliko je važno, evo sad govorite o iskustvu, govorite o svom kutku, govorite o svojim tim momentima, pa baš zato malo drugačije da razgovaramo sa Linom. Koliko je važno čitanje knjiga, koliko je važno nekakvi citati ili nekakve životne smjernice ili natruhe koje su obilježile neke etape upravo preko ovih vrhunskih književnika, da ne kažem možda i političara. Dobro ste rekli, to je jedno važno pitanje, to ću vam samo podastati podatak da sam prije jedno 20 dana bio na seminaru John Maxwella, jednog najvećeg stručnjaka za liderstvo, za management, cijelom svijetu poznati, ima nekoliko knjiga. Išao sam namjerno na seminar, ne zato da bi dobio certifikat, bilo tamo ljudi iz menadžera iz ovih regije i tako dalje, nego sam htio potvrditi moje promišljanje jer sam čitao nekoliko njegovih knjiga. I onda sam opet i tamo saznao jednu novost, mnoge stvari se potvrdilo što sam pročitao i što se slažem, a bilo je da nije dobro biti i savršen čovjek, jer ako si previše savršen, to može često puta biti negativno. Znači, treba čovjek se usmjeriti na ono najvažnije što je, što čini rezultat i na to tesati, u tom pravcu ići. Naučio sam da se treba svako toliko tijekom dana preispitati samog sebe, da li da za svoju savješću i osnovni što radiš. Čak i više puta se trebaš zapitati kad bi se na kladionici igrao, da koliko bi na sebe stavio. Znači da se prispitaš više puta. Također i on inzistira da trebaš proći put boli da biš došao do rezultata. To je ono što kažem igračima, da, točno je da čovjek treba imati viziju, treba imati sliku budućnosti koja te danas inspirira da dođeš do nje. Ali moraš platiti cijenu, to nije kao restoran da nakon jela platiš račun. Prije moraš platiti cijenu pa tek onda tražiš rezultat. Mnogo toga sam naučio i znam jednako tako da moramo i ko priroda što dozvoljava stablu da se diže koliko god može, tako da i mi damo od sebe koliko može i čovjek može rasti stalno. Jer sport ima jednu veliku kvalitetu, da odgojnu naravno, da on razvija, izgrađuje i osnažuje čovjeka. Tako i ja držim, hoću misliti pozitivno i mislim da svaki uloženi trud ipak na kraju se isplati. To je moja poruka mladim trenerima. Upravo od Lina do Lina, smijemo li uopće se usuditi govoriti o bilo kakvim
neuspjesima. Zašto to govorim? Zato što nas je reprezentacija kako vaterpolska, tako i, pa i nogometna u krajnjoj liniji, rukometna definitivno naučila na najsjajnije odličje. Uvijek kažemo vratite nam se sa najvećim postoljima, brončane medalje, četvrta mjesta, svo ovo vrijeme dok nije vas bilo, dakle Babić, Goluža, taj period, smijemo li ga nazvati da je to bio neuspjeh ili kako ste ga vi ocijenili? Da, dobro ste isto i to pitanje postavili. Ja uvijek govorim da od 2003. kad smo stupili na svjetsku scenu do današnjih dana i moji prethodnici, to dakle moji bivši igrači koji su vodili reprezentaciju i Goluža i Babić, Željko, oni su nastavili taj kontinuirani put dobrih rezultata i često puta ja kažem igračima kad govorimo o nekoj priči, ja govorim da je najvažnije dati sve od sebe, to je samo po sebi pobjeda. Dakle, mi zato želim usredotočiti pažnju u fokus pažnje bude u našu igru, za našu igru da je unaprijedimo, da bude bolje, jer ona nosi rezultate. Ako mi se opterećujemo protivnikom i Srbijom i ne znam svim narednim protivnicima, to nije mudro, nego mislim da prije svega moramo razmišljati o našoj igri. Jer inače bi došla do nas jedna izreka koja bi bila loša, da smo previše zabrinuti, a da smo malo koncentrirani. Dakle, mi se moramo koncentrirati na igru, ona nosi rezultat, a kao što znaš, pobjednici pišu povijest. U tom pisanju povijesti europskog smotra koje je Hrvatska domaćin, kad ste promišljali Hrvatsku kadrovski, prije svega kadrovski, je li ona sad na tom tragu kako je Lino želi? Je, radim u dva smjera. Evo, ja sam do sada vodio reprezentaciju na koju sam ponosan, Hrvatsku rukometnu reprezentaciju 159 puta. Pokušao sam dati ono najviše što mogu i siguran sam da će iza mene i priča se nastaviti sa novim mlađim trenerima, ali želim reći jednu drugu stvar, da danas radim u dva smjera, a to je da razmišljam o europskom prvenstvu koje mi je u fokusu u ovom času, što je vrlo bitno, a odmah od 1. veljače treba razmišljati o našoj budućnosti. Dakle, već sam naznaku i poruku poslao sa ovih priprema gdje sam imao 8 mladih igrača, neki neće igrati uopće na europskom prvenstvu, ali sam im dao do znanja da su dio rukometne obitelji i da će na narednim akcijama, naredna akcija je u Švedskoj u travnju i imamo u ljeti mediteranske igre, igrat ćemo sa novom mladom reprezentacijom koja će konkurirati za svjetsko prvenstvo 2019. godine i bit će u sklopu projekta Tokio 2020. godine. Dakle, razmišljam o sadašnjosti, ali jesto vremenoj budućnosti. I ne samo to da unaprijedimo naše kampove, da vidimo šta sa akademijama možemo napraviti, što napraviti da uzdignemo kvalitetu i stanje u klubovima, jer je u svim sportima velika neimaština po klubovima. Mi moramo rešiti stvarno i vidim da te sada akcije koje su počele, da se nekako stabilizira situacija, da unaprijedimo, da poboljšamo rad u klubovima, je jako bitna, jer u tome će ovisiti ne rukomet, nego i košarka i nogomet i svi ostali sportovi. Prema tome koristim priliku da i pozdravim sve te inicijative koje idu u tom pravcu, da se napravi jedna konačna strategija razvoja hrvatskog sporta, gdje naravno je rukomet, jer jedino zajednički, ako zajednički radimo, ako se zajednički borimo za dobrobit sporta, to znači naše djece, moći ćemo imati jednu svjetlu budućnost. Rekli smo europsko prvenstvo. O ovim temama mi moramo, Lino, razgovarati malo intenzivnije i malo više kroz emisiju Sport nedjeljom, pogotovo u interakciji sa gledateljima. Ali ajmo sad mi na ono što nas ovo što smo rekli čeka, Srbija, Island, Švedska, ono protivnik do protivnika, junak na junaka, kažemo to tako, otvaramo sa Srbijom, rasprodana Spaladium Arena i možemo li onako, kada ovako sad promišljamo, ja sam se sad naježio, ali mogu misliti koji će vas osjećaj obuzeti kad vidite u stvari ludnicu u Splitu koja je željna spektakla. Pa drago mi je da smo mi i ti prvi koji se možemo pohvaliti privilegijom da naša hrvatska rukometna reprezentacija igra u metropoli Juga i, ja bih tako rekao, metropoli Dalmacije i metropoli sporta. Jer Splićani vrlo dobro znaju šta je sport, ne samo šta je Hajduk, nego i svi drugi sportovi. I sad se naježim kad se sjetim 2009. kako su oni nas primili. Pa primili smo kod najveće filmske zvijezde koje postoje. Ja znam da veliki odjens u Hrvatskoj, kad se gleda hrvatska reprezentacija, da je to milijunski odziv ljudi koji gledaju preko TV ekranima. Ali igrati u Splitu i huk tribina čuti, ono navijanje, ali ono iskreno, kad nas prihvaćaju kao svoje, neovisno što su naši dečki, svi, baš naša djeca iz svih krajeva Hrvatske, te inspirira
i mene što se tiče iznimno mi povećava odgovornost. Osjećam se iznimno odgovoran za to što će biti, zbog toga kad te ljudi tako podržavaju, a podržavaju tu reprezentaciju, podržavaju mene, onda jednostavno ne želiš da ih razočaraš. I tako je nastojan, mislim da ću možda biti dostojan ja i reprezentacija, odnosno reprezentacija ja, na sve ovo što ona od nas očekuje splitska publika, da ćemo opravdati njihova očekivanja. Rekli smo skupina, onako siguran sam da ste izanalizirali do onog posljednjeg atoma protivnika. Što on sad kaže iz perspektive ono, dioptrije Lina Červara? Oni kakvi su, jesu li jaki, ne govorim samo o Srbima, nego ipak o ovim silama koje su tradicionalno nama uvijek onako borbene? Ja sam rekao prvi pristup koji bi trebao biti prvo, nije nas mazio još drijeb. Moramo dobiti sve najjače reprezentacije ako želimo biti na vrhu, to znači pri vrhu doći. Znači onda u takvom slučaju onda možemo zaista reći da smo pobijedili sve najbolje na svijetu. Ali taktika koja bi trebala izgledati, ona bi trebala ovako, da idemo utamicu po utamicu, da idemo stepenicu po stepenicu. Mi imamo 8 stepenica do vrha, znači 8 velikih stepenica ići gore. Znači prvo u Srbiji, to za nas neće biti osveta, to neće biti, iako smo tamo bili jako loše tretirani u Beogradu, zadnji puta na Evropskom prvenstvu, ali ja mislim da treba... Ne, biti ne, sportska igra, poštujemo protivnika, I sva priznanja njima i dočekat ćemo i kod suparnike neko neprijatelje, ali ćemo sigurno htjeti pobijediti i opravdati naše, obradovati naše navijače i razmišljat ćemo nakon toga o drugom protivniku Islandije. Iznimno je borbena ekipa. Vidio si u nogometu su prvi na tablici ispred naše vrhunske reprezentacije. To je sam dokaz da je jedna mala zemlja, ali toliko veliko srce ima. Toliko su borbeni da ne predaju se do kraja. To će biti i teška i strpljuća borba, ali opet mislim pozitivno. I na kraju je tu Švedska koja je bila najče zapravo iznenađenje netom završenog svjetskog prvenstva kad su do zadnjih 5 minuta držali Francuze u Parizu. To će biti jako teška protivnik, da će biti teški protivnik, ali opet govorim, kad osjećaš vjetar u leđa, a on će na 3 utakmice biti jak na našoj strani, onda možemo čak poletjeti, ali u pravom pravcu. Od ostalih protivnica neću ići daleko, ali definitivno promatrate i ostale skupine. Je li vas nešto iznenadilo? Jesu li Francuzi Francuzi? Jesu li ostali protivnici koji su uvijek neugodni Hrvatskoj na tragu od prijašnjih nastupa, ili možemo se nekako malo bar relaksirajuće tipa nadali smo se nema Omera pa ga ima? Ma ja sam rekao isto odgovor. Ja sam rekao da Francuzi su Francuzi, ispada su sve reprezentacije u najjačim sastavima, dolaze da će biti sigurno najjače evropsko prvenstvo ikada, ali opet sam rekao da mi moramo poštivati protivnika svakoga, ne samo Francusku, a što će Francuza, može doći Narcis i Omer i to, mi moramo vjerati u našu djecu, u njih. Oni moraju vjerati u to što rade, moraju dati zadnju kap znoja, moraju dati na teren, moraju se boriti, nijedna lopta nije izgubljena, borimo se svaki centimetar igrališta. I to, zbog toga se ne moramo nikoga bojati, ali poštivati svakoga da, i znati da do uspjeha zaista se moraš boriti. Sad, Čiro, spomenuli se ga malo prije, on uvijek kaže ona njegova vatrena generacija, ali vi imate tu privilegiju da možete usporediti nekako generacije Hrvatske kad su harale 2000. godina, to su vaša djeca, ali u čemu je razlika? Pa razlika je to što ekipa sastavljena od igrača 2003. kad su zadnji u Europi bez jednog boda došli iz Švedske 2002. pa su u godini 6 mjeseci postali svjetskim prvacima, olimpijskim pobjednicima, da im za pravo da ih nazovemo Dream Team 21. stoljeća. Mogu pričati šta god hoće, a nisam vidio slučaja u svijetu takvoga i malo sam zafrkavao naše režisere da snimaju svakakve filmove, a nisu snimali takav film Balića, Pere, Laca, Džombe. To bi bio bomba film, to je film koji bi bio bestseller, to bi cijeli svijet gledao. A ja imam taj scenarij, imam knjige gdje sam pisao zapisnike, sve sam pisao, sve te naše rasprave bile su nekad povišenog tona, nekad su bile lijepe, nekad malo ružnije, ali sve u cilju uspjeha. Dakle, to je bio zaista scenarij fantastičan i stvarno ko se bude dosjetio, ko se bude žrtvovao da napravi takav film, to je sigurno film godine. Prema tome, to je bila jedna posebna generacija. Što se tiče
sadašnje generacije. Motivirao me isto jedan razlog da su rekli nikada više neće moći nitko postići taj rezultat, a ja uvijek želim uvijek slati poruku nade. Uvijek trebamo vjerovati da se može. Samo se treba odricati, treba vjerovati u sebe, samopouzdanje treba biti podrška, nju imamo. Želio bi zaista da ta dečki, znači čijem čelu je lider njihov, to je Domagoj Duvnjak, volio bi da on ko to na čelu bude te generacije koja je postigla jedan fantastičan uspjeh. Prema tome motiva imamo u izobilju, nevjerojatno puno i ja vjerujem i u tu generaciju. Evo, pred kraj razgovora, Lino, siguran sam da neće, bez obzira na rezultat, Sport nedjeljom ne postavlja nikakve kriterije visoke. Recimo samo da neka bude osmijeha na licu na kraju svih reprezentativaca, vas osobno. I kako smo a pratit ćemo naravno razvoj događaja, a negdje intimno smo mi sigurni da će to biti prava stvar na kraju. Pa Ante, htio bih ti reći u vezi osmijeha. Osmijeh je zapravo najmanja razdaljina između dvije osobe. Osmijeh govori svim jezicima svijeta i daj Bože da u našoj zemlji ima više osmijeha. Lino, 2018. na stranu Europsko prvenstvo. Puno toga smo već kroz Sport nedjeljom govorili o problemima u hrvatskom društvu generalno. Što bi poručili hrvatskom čovjeku danas i hrvatskom sportašu? Pa neka malo se i političari sad, jer nas svi gledaju, pa neka i oni čuju. Nekad ste vi bili dio saborskih klupa. Da, pa ja političarima i svim onima koji odlučuju bilo čemu o sudbinama našim, ja bi koristio opet tebe. Ne da ti se ovako dodvoravam, ali ti zapravo šalješ poruku sa onom djecom koja cijelo vrijeme u tom studiju natiskuje se jedan na drugoga i gledajući svoje idole, da moramo investirati u našu djecu. To je najbolja investicija. To je naša budućnost. Ako budemo investirali u našu djecu, bit će više djece, demografija će biti mnogo bolja i bit će sretna Hrvatska. To je to. Lino, puno hvala na razgovoru. Puštamo ove zadnje dane malo ipak druženja više sa reprezentativcima. Sport nedjeljom povlači se u svoju montažu, ono što se kaže, i prema gledateljima pustiti informaciju koju ste dali. Hvala lijepa na razgovoru, uvijek ste bili susretljivi. Želim vam puno, puno sportske sreće, malo ozljeda i puno osmijeha na licu. Malo prije smo hvala vama što nas podržavate i nadam se da ćemo biti svi na kraju zadovoljni. Uvijek tamo gdje je sport. Max. Na ovim ovdje biciklima je Lino Červar testirao naše reprezentativce. Ne Lino Červar, odnosno Pero Kuterovac, kondicijski trener. I kilometri su se izvozili na njima i svi su bili gotovo na ovakvim biciklima. Jedino na ovom malom, ovo ću vam odati tajnu, ovo je inače Ivanov od Ivana Čupića. Ovdje se on pripremao. Vrijeme za reklame i brzo se vraćamo nazad. Ja sam je gledao u svitanje dana, u tihim noćima od zvjezdanog sna. Rumenim sutonima ona me ljubi, zelenim poljima i beskrajem dna. Ja sam je gledao kroz kapljice kiše, ona je svjetlo što me vodi kroz noć. Olujnim valovima ona me njiše, ona je ljubav koja ne može proć. Ja bi ugledao sunce kad bi ugledao nju, ja bi imao ljepotu da je pored mene tu. Ja sam znao da ću svoju ljubav pokloniti njoj, mojoj lijepoj zemlji Hrvatskoj. HEP, više od struje. Najveći certificirani premium catering za sve prigode. Organizacija vjenčanja, konferencija, najam, event i ugostiteljske opreme. Catering Kvatrić. Vašoj mašti dajemo okus. Došlo je vrijeme novih lidera. Oni ne vjeruju u snagu, već u snagu stvaranja. Oni predvode i ne ostavljaju nikoga. Tražiš probleme? Ne. Samo talent. Nova insignija. German Technology for Everyone. Opel. Budućnost pripada svima. Doživite insigniju. Rezervirajte probnu vožnju na opel.hr.
Kad dođem u koks, sjednem u svoj boks, pogledam na šank i kažem daj mi sok. Pogledam u nebo i zaželim si sreću, pa možda si baš noćas odnesem kunica vreću. Ko zna, možda ne, možda da, pa jedan lik u koksu digo 70 somića, a ja bi tako htio da to budem ja. Koks, automat klubovima, diljem Zagreba. Okušajte sreću u koks automat klubovima. Aspira, priča vašeg uspjeha. BB Shoes, Ilica 21 Zagreb, salon cipela Zlatko, tradicija, kvaliteta i trajnost. Zamisli novu godinu u kojoj imaš novi automobil i ne moraš potrošiti niti jednu kunu na hranu niti benzin. Sviđa ti se. KTC daruje te. 25 je godina sa vama. Biraj mudro, slavi s nama svakog dana. Mudro biraj i profitiraj. Sudjeluj u nagradnoj igri koja ti može promijeniti život. KTC daruje te. Uzmi vrijeme za sebe. Dorina, moja čokoterapija. Ja sam je gledao u svitanje dana, u tihim noćima od zvjezdanog sna. Rumenim sutonima ona me ljubi, zelenim poljima i beskrajem dna. Ja sam je gledao kroz kapljice kiše, ona je svjetlo što me vodi kroz noć. Olujnim valovima ona me njiše, ona je ljubav koja ne može proć. Ja bi ugledao sunce kad bi ugledao nju, ja bi imao ljepotu da je pored mene tu. Ja sam znao da ću svoju ljubav pokloniti njoj, mojoj lijepoj zemlji Hrvatskoj. HEP, više od struje. Uspostavite sustav zaštite na radu, napravite plan zaštite od požara, čuvajte okoliš i povećajte energetsku učinkovitost kako bi uštedjeli novac, ali i energiju. Projektiranje i nadzor vašeg doma ili ureda i snova prepustite našem stručnom timu. U našim rukama vaša investicija je sigurna jer mi smo Alfa Sigurno. Trajno, sigurno, diskretno. Zlato, vječni novac, plemenit. Pratite svjetske modne trendove, kombinirate eleganciju i stil. Absolute Shop, Gundulićeva broj 3, u ponudi poznatih robnih marki nudi brojne odjevne kombinacije. Izvrsna izrada, to je ono što razlikuje od drugih. Absolute, doživite sami.